Evo, čuli smo što kaže ministar rada Josip Aladrović, a što kaže ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac, da označimo u Dnevniku N1. Ona je naša gošća. Dobro večer, dobrodošli gospođo Brnjac. Dobro večer. Evo, vaš kolega kaže vlada je pokrila sve što je pokriti trebalo, međutim i dalje imamo pogotovo ljude iz vašega sektora, ako se može reći da su oni u ugostiteljstvu u turizmu, koji kažu to nije dovoljno s jedne strane i s druge i dalje se iščuđavaju po njima nelogičnostima tih mjera. Što im vi kažete kad vas pitaju za to? Pretpostavljam da vas pitaju cijelo vrijeme. Pa tako je, mi smo cijelo vrijeme u kontaktima i ovi sastanci što su i održano je dakle i sa ministrima Aladrovićem, Ćorićem, Marićem i predstavnicima ugostitelja. I ja nisam dobila takav dojam da oni nisu zadovoljni. Ono što njih mučilo je i dakle što su iznijeli i na sastancima, dakle su bila njihova dva modaliteta kako vide rješenje tih problema. Sa tim modalitetima naravno njima je rečeno da ćemo pogledati ono rješenje koje bi bilo najpravednije rješenje upravo za sve djelatnosti, ne samo za ugostiteljstvo. I tako im je i prezentirano. To je upravo i pokrivanje tih fiksnih troškova, jer to je veliki izdatak za samo ugostitelje i koji svakako im treba pomoći i ta pomoć će im uvelike pomoći. Kad pogledate samo za očuvanje radnih mjesta, dakle to je otprilike sa 470 milijuna kuna koje će se izdvojiti upravo za očuvanje radnih mjesta. Drugo će biti dakle kroz COVID kredite koji su također tražili ugostitelji, kojim će se omogućiti otprilike oko 1,3 milijarde i dodatno pokrivanje fiksnih troškova otprilike predviđamo da će to biti oko 250 milijuna kuna. Tako da moram reći da oni jesu bili sa tim sastankom i zadovoljni. Naravno ugostitelji imaju, ovo je njihov bio i kratkoročni cilj, oni imaju i ostale dugoročne ciljeve kao što je sniženje PDV-a, kao što je također sniženje određenih parafiskalnih fiskalnih nameta i nama naravno u Ministarstvu turizma i sporta i itekako mi želimo biti konkurentna destinacija, naravno među ostalim i između svih ostalih mediteranskih zemalja, međutim naravno za to kada se steknu svi uvjeti može se krenuti i u tome smjeru. Dobro, to bi kao neki korak daljnji bio, ali svi se slažu da možda i nije sad ovaj trenutak za najizdašniji porez. Međutim, imate li vi neki sljedeći korak sada za slučaj da ovo ne bude završilo 21. što po svemu sudeći ako slušamo vijesti iz drugih država, ne znam, Njemačka je već do 10. siječnja produljila mjere da nadoknadite to tim ljudima? Pa samo bih htjela reći, dakle vidjeli ste i sada koliko je važan stabilan državni proračun, jer upravo kroz ovakav državni proračun mogli smo i planirati ove gospodarske mjere koje su pratile sve što se događalo zbog pandemije COVID-a. A naravno pratimo i gledamo što se događa i u ostalim državama, ali mogli ste vidjeti i danas, dakle i sama Njemačka je institut njihov za gospodarstvo iznio da je upravo fiksni trošak koji je realan u pokrivanju određenih njihovih troškova samih ugostitelja. I naravno da razgovaramo i o daljnjim koracima i naravno i razgovaramo, evo ja i sutra imam sa ugostiteljima sastanak i ne samo sa ugostiteljima već i sa samim sektorom sporta. Kad ste već spomenuli sport, mislio sam u prvom pitanju baš na te nelogičnosti koji se pitaju zašto profesionalci mogu, a ovi amateri ne mogu. Zašto teretane su zatvorene, ne znam koliko shvaćam wellnessi i saune rade ili bazeni rade za neke, a za druge ne rade i tako dalje. Pa gledajte, ono što sam napomenula više puta, tjelesna aktivnost naravno da je važna upravo zbog samog zdravlja i sam stožer nije donio odluku zabrane održavanja aktivnosti na otvorenom, dapače, suprotno, ali ono što je sad svima bitno je smanjiti kontakte ova 3 tjedna, dakle govorimo o 3 tjedna, smanjiti kontakte i ono što nam je najbitnije je održati školski sustav. Stoga, nakon ta 3 tjedna vidjet će se naravno kako će se odraziti ove mjere i svakako će se i dalje razgovarati, kao što ste čuli od gospodina Cavka. Znači li to da onda u međuvremenu nema rasprave i mogućnosti da se nešto promijeni? Evo i bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koja je članica Međunarodnog olimpijskog odbora, u našem programu danas kaže poslali smo djecu doslovno s igrališta u shopping centre Kina. Ma ne bi se složila s tom tvrdnjom. Dakle, ono što je bitno, aktivnosti na otvorenom su dozvoljene, naravno i poželjne su što više. Dakle, ono što je bitno, opet ponavljam, smanjiti samo kontakte
i mislim da je svima važno da se školski sustav što više sačuva. Dobro, što se tiče vaše uloge, kažete sastančite svaki dan, da tako kažem, s ljudima iz resora. Međutim, postavili su neke pitanja ovih dana gdje ste, nema vas, a doslovno oba vaša sektora ili cijeli resor je zamro ili gotovo ne postoji u ovim okolnostima. Gledajte, mi smo cijelo vrijeme aktivno uključeni u razgovore i sa ugostiteljima i sa samim sektorom sporta, što kroz donošenje određenih mjera ograničenja, što kroz mjere pomoći sektoru. Dakle, i za vikend smo održavali sastanke redovito, dakle svi, i ministar Ćorić, i Aladrović, i Marić, i ja. Čuli smo se redovito sa ugostiteljima, cijelo vrijeme smo dostupni, cijelo vrijeme razgovaramo, jer mislim da je razgovor jako važan i ono što je najbitnije zapomenuti, moj dojam sa sastanka je da je bio konstruktivan sastanak. Mi nastavljamo i dalje u tom smjeru jer je važno imati zajedničku suradnju i samo na taj način, gledajte, svima, nitkome nije jednostavno. Najugroženiji je resor turizma, svi znamo koliko on nosi udio u BDP-u i mislim da svakako moramo prvo raditi što vlada sada i radi kroz instrument za oporavak i otpornost, upravo da bi sam sektor turizma bio, da se može omogućiti oporavak sektora turizma. Upravo ste mi dali šlagvort za sljedeći dio razgovora. Kažete koliki udio BDP ima, odnosno turizam u našem BDP-u, pa u vezi s tim misija MMF-a koja je posjetila Hrvatsku ovih dana predložila je da bismo u budućnosti spriječili ovo što nam se sad događa, tolika ovisnost o turizmu, da prekvalificiramo one koji rade, primjerice konobare, prebacimo u građevinare. Kolegica Anja Perković napravila je zanimljivu priču, pa ćemo pogledati i onda komentirati. Bojan ne razmišlja ostaviti konobarski posao i otići primjerice na gradilište, kako iz MMF-a predlažu za oporavak hrvatskog gospodarstva. Mislim da je to suluda ideja, tako da pomalo nemoguća misija, teško da će nam biti bolje tamo. I da ljudi to žele napraviti, da će vrlo vjerovatno otići iz države, jer mislim da time ne čine ništa puno niti dobro baš za sebe. Tako da. Vi osobno ne biste tako nešto napravili? Pa ja osobno takav potez ne bi napravio. U udruzi poslodavaca takav prijedlog smatraju nebuloznim ili slikovitije. Promašio ceo fudbal. Čini mi se to vrlo ciničnom izjavom. To se može predlagati da se reformira obrazovni sustav, da se nekih kadrova školuje više ili manje, ali danas u krizi koja ugrošava egzistenciju pojedinih ljudi, onda mi se to čini neozbiljnim i mislim da je to ovog časa neprihvatljivo. Dok resorni ministar poručuje kako je sve moguće jer je tržište rada dinamično. Pojedinih dijelova, možda ugostiteljstva koje u ovom trenutku ima slabiju potražnju u odnosu na sektor građevinarstva, to je sigurno jedan od modaliteta kako aktivirati onu radnu snagu u drugim sektorima. Građevina ipak nije turizam poput drugih djelatnosti, poglavito grad Zagreb u kojem će posla biti narednih nekoliko godina, ali kvalitetnih radnika nema dovoljno. No turizam je i dalje perjanica. I trenutni zastoj u turizmu ovoga ne znači da treba nužno vršiti prekvalifikaciju tih ljudi u druga zanimanja. U ovom trenutku građevinski sektor popunjen poslom, da sigurno ima još prostora za povećanje angažmana i realizacije. Neki poduzetnici razmišljaju unaprijed, tržište rada moglo bi u budućnosti izbaciti brojne poslove. Ono što ćemo raditi za 10 godina, 85% toga danas ne postoji, to znači da je na nama da to sve kreiramo i da se suočimo sa tom činjenicom. Svi mi imamo otpor prema promjenama, ali to je jednostavno neizbježno. I poslodavci i radnici slažu se kako je danas teško naći dobrog i kvalitetnog radnika. Nužna je temeljita edukacija i strategija kako zadržati hrvatsku pamet unutar granica. A hoće li konobar za zidara ili vozača, ipak će presuditi ekonomski faktori. Anja Perković, N1 Zagreb. Gošća Dnevnika i dalje ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac. Gospođo Brnjac, vidjeli ste ovu priču. Što vi kažete na ovaj prijedlog MMF-a? Pa kao što sam danas jasno rekla, Hrvatska je turistička destinacija. Hrvatska će uvijek biti turistička destinacija, zahvaljujući našem bogatoj kulturnoj baštini, prirodnoj baštini. Znači, mi ćemo i svakako i dalje podupirati kroz instrument za oporavak i otpornost da se sam resor turizma oporavi. Ali mislimo i smatramo da je to nužno. To ne znači, dakle, nama kad gost dođe,
on generira potražnju i za prijevozom, i za sportskim događanjima, i za kulturnim događanjima, i za poljoprivrednim djelatnostima. Znači, sve to treba vezati uz resor turizma i naravno raditi na podizanju dodane vrijednosti. I to se upravo možemo ići u tom smjeru. Jer kad pogledate, sam Europski zeleni plan je plan održivog gospodarstva Europske unije, tako održivog gospodarstva i Republike Hrvatske. I dakle, izazovi kroz ekologiju, klimatski izazovi, dakle, to su upravo prilike koje se prijavljuju, odnosno primjenjuju kroz sve politike. Mi sad... Recite. Dobro, a kako ćemo to napraviti? Mislim, mi smo i prije imali taj prigovor da se pretvaramo u zemlju sobarica i konobara bez podcjenjivanja ičijega posla i da tu treba iz turizma izvući više. Ajde, ako kažemo da nećemo slati konobare u građevinare, onda što? Mi smo dakle upravo sada i kroz instrument za oporavak i otpornost i kroz pripremu za novi višegodišnji financijski okvir stavili naglasak na dodanoj vrijednosti, na stvaranje projekata upravo uključivanjem u projekte koje dodane vrijednosti generiraju dodatnu proizvodnju. To što ulažemo, dakle, što je turizam stvara, ima veliki udio BDP, to ne znači da ne treba ulagati naravno u druge grane. Druge grane kroz zeleno i kroz digitalno. I to su upravo ti projekti koje ćemo stavljati naglasak daljnjim kroz sam instrument za oporavak i otpornost i višegodišnji financijski okvir. Imamo tu neki rok da se dogodi promjena? Ne, mi sad evo raspravljamo upravo i sa Europskom komisijom što se tiče samog instrumenta za oporavak i otpornost i nakon toga krećemo dakle sa samim programiranjem. Ovo je prvi puta da je sada u ovoj našoj drugoj omotnici upravo i resor turizma ušao linearno dakle i kroz sve ostala područja, tako da se znamo da ćemo se stavljati naglasak i na resor turizma, dakle kao što sam napomenula, zeleno i digitalno. Jer kad pogledate i ova turistička sezona je pokazala je naš hotelski sektor kao jako izdržljiv, inovativan. Mi smo imali digitalnu platformu Enter Croatia koja nam je omogućila što bolji, odnosno i lakši ulazak samih turista u Republiku Hrvatsku. Imali smo također, evo sad se i okreće sam resor turizma više i touchless i contactless tehnologijama kojima omogućujemo u samim hotelima dakle da se svede minimum i samih zaraza. Znate da ove sezone gosti su dolazili i tražili su upravo one smještaj visoke kvalitete, nautički turizam, kuće na osami, znači sve ono u tom smjeru ćemo ići sa daljnjim razvojem i stvaranjem nove turističke ponude. Nadamo se da će ova sljedeća sezona biti bolja i bliža onoj 2019. rekordnoj. Gospođo Brnjac, hvala vam lijepo što ste bili gošća Dnevnika N1.